Ko bira te misli? Da li ste vi taj koji je odlučio izabrati svoju sljedeću misao? Odakle dolaze misli? Veliko pitanje, ali za današnje predavanje nije posebno važno, to možemo drugi put. Ono što je danas bitno je da su misli uvijek konzistentne sa vibracijom u kojoj se nalazite. A pošto emocije također su konzistentne sa vibracijom u kojoj se nalazite, čak što više, emocije su mjerni instrument vibracije u kojoj se nalazite, zapravo tvoje vibratorno stanje koje možeš pročitati kroz emociju je to koje ti kreira misli. Selekcija tvojih misli koji ti se vrti po glavi, može biti ovako i onako, ali uvijek garantirano 100% je konzistentna sa vibracijom u kojoj se nalaziš. I ako vam ovo nije bilo uvjerljivo, ja ću vam reći sljedeću stvar. Jeste li primijetili da ljudi koji su zaljubljeni, na primjer, jedan drugome završavaju rečenice. Imaju iste misli. To nema nikakve veze s time koliko su oni zajedno. Sad kažeš, je, mi smo 17 godina u braku, pa onda sad se već kužimo. Ne, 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 ne. Možda se znate 15 minuta. Ako ste na istoj vibraciji, ako ste na istoj vibri, kako se to kolokvijalno kaže, imate iste misli. Jer nalazite se na istom nivou. Znači, bez obzira koji je, ako ste vi in sync, sinhronizirani, na emotivni način, ako ste duboko zaljubljeni jedan u drugog, imate iste misli. I to vam je trik za telepatiju. Dakle, telepatija ne postoji. Telepatija kao, aj ti zamisli neku kartu, ja ću ti pročitati iz glave. Dakle, to ne postoji. Ali, postoji telempatija. Empatija je kad si ti preuzmeš tuđu vibraciju kako bi shvatio kako se ta osoba osjeća. E, ako preuzmeš njegovu vibraciju i nađeš na njegovoj vibraciji, vi imate iste misli. Vrlo su konzistentne. I to vam je korak u kojem će ova naša civilizacija napredovati, ja se nadam za 100 godina, a ako ne, onda za 1000. Kad svi budemo zaljubljeni jedni u druge, pričamo o bezuvjetnoj ljubavi, ne pričamo o seksualnoj, romantičnoj i tako, kad budete istinski zaljubljeni u sve ljude, nemate potrebu izgovoriti riječ. Imate iste misli. Ako vam to nije dovoljno šokantno, idemo dalje.